stanju nacije. Smo vidjeli da su klubovi sukladno, ajmo reći, nekoj svojoj praksi zatražili stanke. To je bio prvo gospodin Grbin, nakon njega gospodin Daus, gospođa Benčić. I onda u jednom trenutku je kolega Grbin svima njima rekao da moraju poništiti svoje stanke, da ih povuku i tako dalje. I onda je samo kolega Grbin zatražio stanku. Dakle, oni su po njegovom diktatu poništili svoje. Stanka se odobrila i tako je krenulo u nedogled. To je već odmah pokazalo da taj ekscesni dio oporbe apsolutno jučer nije želio ništa nego napraviti opstrukciju rada Hrvatskog sabora. I zato sam rekao da im nije bilo u interesu ne samo čuti predsjednika vlade, ne pustiti hrvatskim građanima da čuju stanje nacije, nego im je bio u interesu napraviti eksces, opstrukciju, destrukciju. S druge strane, predsjedavajući je sukladno poslovniku Hrvatskog sabora i članku 247 koji propisuje da predsjedavajući mora voditi brigu, dakle, o dnevnome redu i sukladno dnevnome redu voditi program, isto tako vodio brigu i o drugim člancima poslovnika Hrvatskog sabora, tako imate i članak 238 koji propisuje da niti jedan zastupnik ne može dobiti riječ dok mu predsjedavajući to ne dozvoli. Prema tome, nadležni odbor će sukladno svemu onome što dođe donijeti odluku i na temelju te odluke će se onda i postupati, ali ono što mi već danas bez odluke odbora jasno vidimo, prije svega to je, dakle, očita opstrukcija, destrukcija i rada Hrvatskog sabora i predsjednika vlade i ostatka vlade. I što je sljedeće? Hoće sljedeće biti, ako neko, ne znam, ne dobije riječ, da će uzeti fotelje i pobacati fotelje kroz prozor. Mislim, mi moramo biti svjesni da se nalazimo u najvišem predstavničkom tijelu gdje su građani nas izabrali da zastupamo njihove interese. Ali da to što je jučer 13% oporbe napravilo preko noći njima postalo jasno, vidimo mi danas na hodnicima Hrvatskog sabora, gdje se posipaju pepelom, gdje oni koji su izašli van govore Bogu hvala da nismo bili sa njima i gdje ih je sram. Jer su danas ustanovili da ono što su jučer napravili je ne samo politička raka koju su si iskopali, nego da su pokazali građanima ono što smo i mi danas ustvrdili, a to je apsolutna...